Brojni su danas obišli posljednja počivališta svojih najmilijih na Varaždinskom gradskom groblju, jednom od najljepših u Europi. Svijećem su okitili grobove obasjene svjetlom svijeća i lampiona, sjećajući se tako onih koji su im obilježili živote i ostavili neizbrisive tragove. Misno slavlje u crkvi Dobrog pastira danas na blagdan svih svetih predvodio je varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. Danas na sve svete vjerujem da se svatko u srcu pita ko su to sveci? Ja bih se poslužio odgovorom velikoga kardinala Suaneza koji kaže, ma sveci su normalni ljudi. Sveci su oni koji nisu sebe stavili u središte svoga života. Znali su da život ako se utroši samo za sebe, da je to konzumiran, potrošen život. Oni koji su znali staviti Boga u središte svoga života, oni koji su prepoznali da Bog iznutra djeluje i daje svjetlo njihovom životu, to su sveci. Ako je Bog dao svjetlo njihovom životu, onda su drugi u središtu života. Drugi su prepoznavali na njihovom licu i radost koja dolazi iznutra, dolazi od Boga. Znali su prepoznati dobrotu koju su nosili u sebi. Oni su sveci jer su znali dati, darivati život za druge. Na današnji dan mi slavimo blagdan svih svetih, ali ga usko povezujemo i sa spomenom vjernih mrtvih. Obilazimo grobove naših najdražih, onih na čijem smo mi licu prepoznali da nisu živjeli za sebe, istaknuo je biskup Radoš. Da su živjeli za nas, da je nešto posebno bilo u njihovoj duši što su pokazivali i na svome licu. Sreću koja nije sreća samo za njih, nego za druge, dobrotu koja dolazi od Boga, a uvijek su drugi u središtu. I zato obilazimo njihove grobove, njima zahvaljujemo i molimo da nam budu zagovornici, da nas prate na našem životnom putu, da život ne promašimo, nego da ga ugradimo za druge, gledajući, imajući uvijek prostora za Boga. Jer Bog će dati put, kako i na koji način svoj život učiniti sretnim, radosnim, svetim, to jest živjeti ga u odnosu prema Bogu u ljubavi i u odnosu prema ljudima u konkretnim darivanjima i ljubavi. Biskup Radoš poslao je poruku i svima koji se ne mogu pomiriti sa smrću svojih najmilijih. Vjerujem da je ovaj susret s našim pokojnima uvijek susret s nama samima, s našom nutrinom, sa najdubljim pitanjem u nama. Mi nemamo odgovor na svoje pitanje, pitanje života, egzistencije, ali ga tražimo od Boga. Bog koji je izvor života ne dopušta da život bude potrošen, da nestane. Pa mi smo njegova djeca. Danas ćemo i to slušati u riječi Božje. Djeca se Božja zovemo, to i jesmo. Ako smo njegova djeca, onda nam daje snagu za život i svjetlo na našem putu da idemo k njemu. Da se ne pomirimo sa smrću. Mi se ne želimo pomiriti sa smrću, sa nestankom, nego uvijek u sebi gajimo ono što dolazi od Boga, a to je da smo djeca Božja, stvoreni za život i idemo u njegovu kuću. Evo, u tim razmišljanjima, susretu sa sobom i s Bogom, vjerujem da pronalazimo utjehu i nadu. Nadu za bolji život, za sutra, za vječnost. Sutra na dušni dan u crkvi Dobrog pastira misna slavlja bit će u 8 i 18 sati.